Lijep pozdrav na početku još jedne akademske četvrti. Sveučilište u Dubrovniku i dalje nastavu izvodi na daljinu, tako i akademsku četvrt radimo od kuće. Na video vezi je naša gošća, prorektorica za međunarodnu suradnju i znanost Sveučilišta u Dubrovniku, izvanredna profesorica, doktorica znanosti Marijana Pečarević. Dobar vam dan! Dobar dan, pozdrav vama i vašim slušateljima. U ovu akademsku godinu ušli ste kao nova prorektorica za međunarodnu suradnju i znanost. Kako je prošlo ovih nekoliko prvih mjeseci na novoj funkciji? Pa evo, zabavno, stalno su neki novi poslovi. Mogu reći da smo u jednom dobrom trendu i da rast općenito znanstvenih istraživanja i znanstvene produkcije na sveučilištu je već kontinuiran zadnjih par godina. I evo, nadam se samo da ćemo nastaviti na isti način i da ćemo u stvari ovoga još više imati i projekata i radova i razmu studenata gdje smo već jako dobri. I evo, nadam se da ću uspjeti nastaviti ovaj lijepi trend koji je započet. Koji su vaši planovi za budućnost što se tiče znanosti na sveučilištu u Dubrovniku i međunarodne suradnje? Znači, plan nam je nastaviti dalje istraživanja, nastaviti prijave projekata, povećati dodatno još znanstvenu produkciju kroz projekte, kroz financiranje iz fondova Europske unije možemo osigurati i nova zapošljavanja i opremanje laboratorija i općenito, naravno, ono što nam je najvažnije, nekakve napredak u društvu i pridonositi i zaštiti okoliša i razvoju društva. Uključit ćemo se tu, nadam se, u Europski zeleni plan i u ovaj novi program financiranja koji počinje od ove godine, pri čemu ćemo, znači, posebnu pažnju posvetiti baš tom dijelu zaštite okoliša, bioraznolikosti, i pritom mislim da će se u to uključiti, ali svi naši odjeli, i da je ostvari to održivo korištenje resursa i razvoj gospodarstva i drugih svih ljudskih djelatnosti, a bez da to pogubno djeluje na okoliš, da nam to u stvari svima treba biti prioritet u ovom trenutku. Nastava je samo jedan segment sveučilišnog rada. Kad bismo usporedili sveučilište u Dubrovniku s ostalim sveučilištima u Hrvatskoj pa i u svijetu, kako stojimo u pogledu znanstvene djelatnosti, znanstvene aktivnosti? Pa evo, sve bolje. Neki dan ste imali priliku vidjeti da su naši znanstvenici s odjela za ekonomiju po znanstvenoj produktivnosti drugi u Hrvatskoj nakon sveučilišta u Zagrebu, što je izvrsan rezultat za jedno malo sveučilište. Isto tako i u nekim drugim područjima imamo dosta visoku znanstvenu produkciju i kvalitetan znanstveni rad, tako da u svakom slučaju to je nešto što moramo nastaviti i u stvari nema niti kvalitetnog visokog obrazovanja bez jedne podloge u znanstvenom radu i istraživanjima koja onda poslije naravno i te svoje rezultate prenosimo našim studentima. Kakva je trenutna situacija sa znanstvenim projektima na sveučilištu u Dubrovniku? Koliko ih je aktivnih? Pa trenutno se na sveučilištu provodi 30 projekata, na nekima smo samo partneri, na nekima smo nositelji. Ti projekti na sveučilištu se stvarno financiraju iz svih, rekla bi, skoro svih dostupnih izvora, znači imamo i strukturne projekte i Horizon projekte, interregove, prekogranične suradnje i slično, tako da mislim da je sad trenutno dosta aktivno, ali evo, nadam se da ćemo u budućnosti imati još i više i ljudi zaposlenih kroz projekte koji će na tome raditi, da će se uključiti u stvari svi i u ovu, i ovo je važan segment naše djelatnosti. Spomenuli ste da je sveučilište u Dubrovniku partner na nekim projektima, da je nekih nositelj, ima li to onda neke razlike, je li partner ili nositelj za samo sveučilište?
Pa u stvari imamo itekako razlike u provedbi. Na projektima na kojima je sveučilište nositelj smo mi u stvari glavni koordinator cijelog istraživanja i onda kad je riječ o projektima na kojima sudjeluje više partnera, pa onda često to budu i međunarodni projekti, tu je jednostavno više posla jer onda vi sve koordinirate i izvještavanje i provođenje i tako dalje. Naravno svi partneri sudjeluju, ali puno je veća odgovornost ustanove koja je nositelj, ali veća je i vrijednost, jer to poslije možemo, to je ipak neki naš projekt i neko istraživanje koje smo mi osmislili i koordinirali provođenje cijelo. Na koji način se potiče na sudjelovanje u znanstvenim i istraživačkim radovima i potiču te projektne prijave? Pa evo trenutno imamo te mjere da se za znanstvenike koji prijave Horizon i ove projekte od zaklade i Erasmus projekte i koji uđu u drugi krug vrednovanja da dobivaju financijsku jednu kao simulaciju 5000 kuna koju onda mogu namjenski trošiti ili za neko zakupovanje literature, odlazak na kongres i slično. A uz to mislim da ćemo možda uvoditi za druge projekte, ali u stvari najveći vam je poticaj to da radite istraživanje, da se bavite znanošću, svi smo mi tu znanstvenici, mislim da nas ne treba dodatno poticati da se bavimo znanošću i da na kraju objavite i nekakve radove i kažem opet na neki način u svom segmentu pridonesete društvu i općenito boljitku društva u kojem živimo. Služba za međunarodne odnose će dobiti nekakvu organizacijsku promjenu, tako će se otvoriti jedan novi ured. O čemu je riječ? Tako je, u veljači očekujemo otvaranje ureda za projekte i transfer tehnologije. To je stvar jedan ured koji nam već dugo fali na sveučilištu, jer mislim da su manje više svi upoznati da na tim europskim projektima ima jako puno administracije i jako puno posla koji nama nije baš prirodan. Posebno nama koji smo iz druge struke i koji jednostavno se ne snalazimo najbolje sa tom papirologijom i slično. A opet to sve treba zadovoljiti i obaviti da bi mogli dobiti financiranje za ono što mi volimo i znamo raditi. Tako da će, vjerujem, otvaranje ureda za projekte itekako pomoć onima koji su možda neodlučni ili koji se ne žele upuštati u te administrativne zavrzlame oko prijave i provođenja projekta, tako da evo kreće ured i cilj nam je da se znanstvenici bave svojim poslom, a da im ured pri provedbi i pri prijavi i pri provedbi projekta u stvari maksimalno pomaže u ovom dijelu administrativnom koji je manje više za sve projekte sličan i nema potrebe jednostavno da svi učimo previše o toj administraciji ako to se može obavljati jedan ured. Evo stvarno se nadam da će to potaknuti dodatne prijave i da će pomoć da još povećamo ovu i broj projekata, a s time dalje i naravno znanstvenu produkciju na sveučilištu. A je li šira javnost dovoljno upoznata sa znanstvenim i istraživačkim radom i djelatnošću naših profesora? Mislim da je šira javnost dovoljno upoznata jer u principu na svakom projektu i imate tu obavezu obavještavanja javnosti, podizanja svijesti javnosti o određenim problemima koji su stvoreni ne mogu rješavati bez uključivanja šire javnosti. Tako da vjerujem da jednostavno to nam je obaveza sad i izvještavati o svom radu i imati pojavljivanje u medijima i slično, pričati o svojim istraživanjima, tako da mislim da je dosta dobro upoznata. Možda nekad čak i više nego što bi htjeli znati, saznaju. Nije to možda nekad ni loše, tako da ipak nekad malo ugnjavimo s radionicama i predavanjima, ali kažem, posebno je to bitno oko nekih tema koje sam spomenula na početku, kad je riječ o ovim temama koje su stvarno
sad i na evropskoj razini istaknute kao najznačajnije, to je upravo zaštita okoliša. To su teme koje bez uključivanja šire javnosti se ni neće moći rješavati. To je nešto u kojemu stvarno svaki pojedinac treba biti uključen. A jedan od načina kako je sveučilište u Dubrovniku nastojalo uključiti širu javnost i povezati je sa znanošću i su bile i znanstvene tribine. Ne moramo sad baš toliko govoriti kako je u ovoj trenutnoj situaciji njihovo onako klasično organiziranje zapravo neizvedivo i nemoguće. Razmišljate li možda o tim znanstvenim tribinama? Što će biti s njima? Apsolutno razmišljamo i nadamo se da će se nastaviti kad se malo stanje normalizira. Da, sad u ovoj situaciji kad su zabranjena okupljanja, mislim da nema smisla ovoga niti pokušavati nekakve online nešto, ali nadam se da će se to nastaviti. Evo, to je jedna lijepa tradicija koju je moj prethodnik profesor Lazar započeo i evo, nadam se da će se nastaviti čim to bude moguće. Spomenuli ste bili radionice, tako su se i održavale radionice, konferencije, sastanci, razni događaji. Ima li toga danas? Ima i ono, manje više to sve, evo, kao i ovaj naš razgovor je online, stalno su neki Zoom sastanci, Zoom radionice, seminari, ali u principu mislim da nam je baš ovo vrijeme, naravno da je tehnologija pomogla i da smo svi ostali u kontaktu i da je u ostalom sve nastavilo nekakvim svojim tijekom ići i bez mogućnosti uživo sastanaka, ali mislim da nam je baš ovo pokazalo koliko su stvari važne ti uživo sastanci i druženje. Evo, mi smo na svim dosta projektima imali preko Zooma sastanke, ali to nije to kad vi ne upoznate ljude i mislim, govorim da je sad ovo baš pokazalo važnost tih sastanaka uživo, druženja, razmjene mišljenja i slično, što je puno lakše kad ste vi u kontaktu uživo nego ovako preko Zooma i drugih platformi. Jedan od oblika suradnje koji je prvi takav u Hrvatskoj je Double Degree Studij koje je sveučilište u Dubrovniku sklopilo sa sveučilištem u Palermu. Koliko ste vi zadovoljni tim projektom i hoće li biti takvih i u budućnosti, možda još nekih novih? Naravno da smo svi zadovoljni i ponosni, posebno ako uzmem u obzir da je to prvi takav studij u Hrvatskoj. Ali i nadam se da će i biti u budućnosti još puno više i to je u stvari ono isto čemu se jako teži u Europskoj uniji, ta razmjena studenata, ne samo kroz Erasmus, nego i kroz ovakve zajedničke studije. I evo, nadam se i vjerujem da će ih na sveučilištu Dubrovnik u budućnosti biti još puno više. Kad ste spomenuli Erasmus, razmjenu studenata, tako je od ove godine krenuo novi ciklus Erasmus Plus programa i tako će i u sljedećih 6 godina studenti, nastavno i nenastavno osoblje, kako naši, tako i strani, imati priliku sudjelovati u programima mobilnosti. Donosi li taj novi Erasmus program nekakve promjene? Pa nastavlja se mobilnost, znači sveučilište će i dalje biti uključeno, međutim evo sad trenutno kao što vidite i to je prešlo na online, pa postoji čak i mogućnost ovog online Erasmusa, što u principu i nema baš puno smisla jer kažem nije ovoga, naravno da je važno da studenti tu dođu i da oslušaju semestar, polože ispite, ali Erasmus je zamišljen i baš radi tog upoznavanja, druženja studenata iz različitih dijelova Europe, upoznavanja i novih kultura i novih drugih dijelova, drugih gradova, ne samo slušanje nastave. Tako da evo, vjerujem da će Dubrovnik inače i naše sveučilište jedno od vodećih u Hrvatskoj po broju Erasmus studenata i vjerujem da ćemo i dalje ostati tako traženi i da će nam opet dolaziti studenti iz cijele Europe kao i do sad. Evo, kad ste spomenuli taj virtualni Erasmus, hoće li ipak sveučilište Dubrovniku sudjelovati u njemu, u njegovoj provedbi? Pa u provedbi virtualnog mislim da neće, jer jednostavno ne vidimo nekakvog
posebnog smisla da se online nastava sluša iz nekog drugog grada tu, jer s tim više jer su neki studenti već i došli, tako da ćemo mi i ovu godinu nastaviti sa Erasmusom samo za studente koji će zaista i boraviti u Dubrovniku, ali evo kažem, nadam se da ovo stanje stvarno kratko i prolazno i da ćemo uskoro, nećemo više ni razgovarati o mogućnostima virtualnog Erasmusa. Rekli ste kako je Dubrovnik jedan od predvodnika što se tiče po broju Erasmus studenata. Naši dubrovački studenti nisu toliko zainteresirani za odlazak na Erasmus koliko su oni strani studenti zainteresirani za dolazak na naše sveučilište. Kako to promijeniti? Pa evo, no, poticat ćemo i dalje naše studente, to opet ovisi. Mi smo imali dosta studenata dok sam bila na odjelu koji su tako odlazili i u principu su svi bili jako, jako zadovoljni. Dosta njih je nažalost i ostalo tamo gdje su pošli na razmjenu, pokazali bi se dobri, ponudili bi im se nekakvi doktorski studij, tako da su se baš dosta njih se vratilo nakon tog jednog semestra na sveučilište na kojem su bili na razmjeni. Međutim, zajedničko je stvarno svima da su stekli jako, jako korisna iskustva, jako korisna poznanstva, tu poznate i druge studente i tu već počinju nekakve suradnje koje će sutra rezultirati evo i nekim zajedničkim projektima i možda studijima i slično. Eto, nadam se da će tako rasti broj odlaznih Erasmus studenata i osoblja sa sveučilišta. Prorektorice, hvala vam na gostovanju. Hvala vama. Bila je ovo prorektorica za međunarodnu suradnju i znanost sveučilišta u Dubrovniku, izvanredna profesorica, doktorica znanosti Marijana Pečarević. Ovim smo došli do kraja još jedne akademske četvrti Odrađene od kuće. S vama je bila Ivana Hladilo, a do sljedećeg puta lijep pozdrav!